Pozdrav svima! Danas ću vam prikazati jedan pokus koji se naziva dvostruko slomljena olovka. Pokus, što se tiče zahtjevnosti, je veoma jednostavan za razumijevanje te jednostavan za izvođenje. Što se tiče pribora koji nam je potreban za provođenje ovog pokusa, on je veoma jednostavan te ga možemo pronaći svakodnevno u našim kućanstvima. Za ovaj pokus su nam potrebni visoka čaša, voda, ulje, žlica i olovka. Za početak ulijte vodu u visoku čašu do pola. Zatim u čašu postavimo olovku. Nakon toga oprezno žlicom u drugu polovicu čaše ulijemo ulje. Što se dogodilo s našom olovkom? Kao što možemo vidjeti, olovka izgleda kao da je slomljena na dva mjesta. Kao što sam već rekla, olovka se čini slomljenom na dva mjesta. Odnosno, doima se kao da se sastoji od tri dijela koja nisu svugdje jednake debljine. Kako bi vam to bolje pokazala, pokušat ću postaviti našu olovku okomito. Svjetlost dolazi u oko motritelja tako da prolazi kroz tri sredstva različitih optičkih gustoća. Kroz vodu, ulje i zrak. Pa se lomi na granici svaka dva optički različita sredstva. To možemo vidjeti ovdje i ovdje. Gdje je tu fizika? Upravo na toj granici. Na granici optički različitih sredstava mijenja se brzina svjetlosti, pa se svjetlost lomi.